gospođo predsjednice i vrhovna zapovjednice Hrvatske vojske Republike Hrvatske, molim vaše odobrenje za početak ceremonije Velika smjena straže počasno zaštite bojne povodom 28. obljetnice Dana neovisnosti Republike Hrvatske. Prijava podnosi brigadir Elvis Burču. Imate odobrenje. Na zapovjed vrhovna zapovjednice. Počeli časnikom, zapovjednikom smjene u bijelo-crnoj odori. Ispred Banskih dvora posta Banskog puška. Iz prostora Banskih dvora izlaze dvije skupine, postrojit će se sučelice jedna drugoj i pripremiti za izvođenje elektronika.